Ja sam uvijek nastojala biti svoja od malena. Ono što je najbitnije, ono što je najvažnije za mene, a to je odluka što ću biti kad odrastem. Željela sam biti umjetnica. Neustrašiva, beskompromisna, provokativna kraljica performansa, multimedijalna umjetnica, ime koje pripada klasici hrvatske suvremene umjetnosti, samo su neki od epiteta i titula kojom su je mnogi kolege prije mene opisali. Vidim oko sebe jako puno neslobodnih ljudi. Vlasta Delimar od najranijih je svojih dana osvijestila da je drukčija, da joj konfekcijski životni ritam nije privlačan i da želi pomicati granice umjetnosti. Pokušavam ne dozvoljavati drugim ljudima da mi određuju kako ću živjeti, kako i na koji način. Pa je umjesto obiteljskog obrta odlučila školovanje nastaviti u Zagrebačkoj školi primijenjene umjetnosti. Jedna od najvećih, pretpostavljam, odluka je bila Josipa Lisac. Ja sam nju nazvala moja prva art učiteljica. Ona je za mene prvenstveno umjetnica, nije samo pjevačica. Ja sam rekla, ako može ona, mogu i ja. Otac je vjerojatno htio da ja nastavim rad s njime, jer on je bio obrtnik užar, izađivao je užar. Međutim, to je naravno bilo totalno neprihvatljiv, užasno dosadan posao. Naravno da nisam kroz roditelje, uz roditelje mogla biti neobična djevojčica. Starci onako ugase po brzom postupku, vjerojatno sam zato i izbrisala od njih. Kasnije kad sam ja postala roditelj, onda sam vidjela da biti roditelj to je jedno iracionalno ponašanje prema djeci. Ne tako. Kako ste vi majka? Pa ja sam, kako moja kćer kaže, jako stroga. Opus Vlaste Delimar velik je i hrabar. Čak i oni koji sve to ne razumiju ili ne poznaju, znaju za performans kad je gola projahala Zagrebom poput Lady Godive. Iako je to tek kap u moru njezinog rada, od kolaža i fotografija, instalacija i body arta. I kao što to biva s umjetnicima ispred svojeg vremena, često su organi reda nepozvani dolazili na njezine performanse. Ovakva vrsta umjetnosti, pogotovo kod žena u našim ondašnjim krajevima bivše Jugoslavije, to je bilo nešto jedinstveno. Tako da je to bilo s jedne strane dosta za malograđanski svijet skandalozno, da su čak neki novinari koji prate kulturu negodovali. I to što me najviše iznenadilo, ženski svijet. Bilo je u smislu da moj rad vrijeđa žensko dostojanstvo, da to nije primjereno da jedna žena na taj način radi, da su vulgarni, da je to pornografija. A kako su vaši roditelji gledali na vaše performanse? Oni su se mogli nikako složiti sa time da im se kćer pojavljuje u javnosti neodjevena bez odjeće. Prije jedno desetak godina moja mama kaže meni, znaš, ja sam ti malo razmišljala o tvojom performansu kad si projahala gola na konju kod zgrada. Veli, pa zapravo imala si ti pravo, nije to tako loše, ne? Ja se mislim, hvala ti Bože, konačno nakon toliko godina da sam dobila blagoslov od svojeg mame, da je to ipak okej, ne? To je jedan od vjerojatno najatraktivnijih performansa, onako vizualno, i bio neki mali skandal, pa su onda ljudi vjerojatno zbog toga i najviše zapamtili to. Policija me nije uhitila, nego su sljedeći dan došli kod mene doma da me odvedu na obavijesni razgovor, a mene nije bilo doma, tak da ništa toga, međutim sam ipak završila na sudu. I bila neka mlada sutkinja koja me osudila sa ondašnjih 100 maraka koje sam ja uredno platila. Ali sam imala problema sa performansom u kojem sam zaklala pjetla u Klodićevim dvorima. To je bio performans u performansu. Kad su predstavnici Prijatelja životinja, oni su mi zaustavili performans, onda su pozvali policiju. Došla je krim policija, obična policija, ne znam, nekih desetak, petnaestak ljudi iz policije, došlo kod da se nekako ubistvo desilo. A taj jadan Pjeta, kojeg sam zaklala, je išao u crnoj vreći, je putovao isto s nama. I onda sam joj rekla, vratite mi mojeg Pjetla, to je moj sutrašnji ručak, ne, to ja sutra kuham. Ne.
Ovakva umjetnica sigurno mora biti čudljiva, zaključit će većina. No kad upoznate Vlastu, oduševi vas njezina toplina, brižnost i smisao za humor. Imam osjećaj da nekako puno lakše i još slobodnije živim. Obožava ići na tržnicu, kuhati, čita knjige, vijesti slabo prati. Biti svoja ne znači biti čudakinja.